Maslina je hraniteljica na Mediteranu, ulje, to je simbol nečega. Tako da uglavnom svi moji radovi su povezani sa Mediteranom. To su mora, tu su ulice, arhitektura, masline, sve što postoje Mediteran, to je slika. Rado dolazim, to je maslinik, volim slikati masline. Ne znam, nebrojeno slika sam naslikao o masliniku i to me jako inspirira. Sad se ponovo vraćamo tradiciji, jer smo shvatili da je tradicija lipa, da je to naše, da je to naš original i da je to dio naše kulture, naša habitusa Dalmacije i Hrvatske. To je simbol. To me podsjeća na taj stari dio grada, dok sam bio još dijete i tako dalje, kad je taj stari dio grada ima svoj život, kad su ti ljudi živjeli, kad je imala svoju priču, rukopis, nešto se tu događalo. Ja dan danas oživljavam u tim mojim slikama to iz mog sjećanja kako je to funkcioniralo. Hrvatski Jadran, Mediteran, Srednja Dalmacija, Šibenik i to, ja sam dio toga. I niti ne pokušavam izaći iz toga. Jer da živi čovjek još 5 života, ono što bi ti ja naslikati ne bi uspio sve to naslikati. Jer toliko ljepote među nama, samo treba usmjeriti pogled. A ako je oštro oko promatrača, a posebno umjetnika, on može u svemu vidjeti priču. I današnje moderno slikarstvo se sastoji od nekih apstraktnih struktura, pa te strukture imamo oko sebe. Samo ih trebamo dokučiti, trebamo doći. Dakle, ja sam već lani bio na koloniji Marijanskog zavjeta. Moj prijatelj me je preporučio i tako dalje, ja sam došao tu je bilo na Morteru. Međutim, ja inače idem po kolonijama, a posebno po tim, često veliki dio tih kolonija je humanitarnog karaktera. Uglavnom to su neki dječji domovi, pa onda za neku nezbrinutu djecu, pa i bilo je gdje su i ljudi bolesni bili, gdje se kupovao neki aparat u nekoj bolnici, neki uređaj i tako dalje. Mi umjetnici to, nama je rado, mi se rado odazivamo, nama je drago tu doći i da možemo biti dio toga, da sa svojim radom tome pridonesemo. Mi moramo nešto svijetu pokazati. Zašto uvijek misliti da su tamo da je uvijek nešto bolje? Mi imamo i tekako, evo, kad pogledamo i od sporta do znanosti i tako dalje, umjetnosti, na tako malo stanovnika da imamo toliko kvalitete, nije to slučajnost. To bi trebalo malo ispitati, vidjeti. Nije 4 milijuna ljudi toliko različitih situacija, a vrlo kvalitetno. Dakle, trebamo se predstaviti svijetu na različite načine, a između ostaloga i sa slikarstvom, zašto ne? Jer imamo šta pokazati, mala smo zemlja, ne možemo doprijeti do tih naših krajeva, a imamo izvanredni slikara i raznih drugih tehnika i kipara i tako dalje i tako dalje. Tako da ja mislim da je to dobra ideja i ja to pohvaljujem i ne znam, vidit ćemo šta će rezultirati, ali u osnovi mislim da je to dobra ideja. Eto.